Psalam broj 5 kaže ovako: Po velikoj dobroti tvojoj uničit ću dom tvoj, pašću ničice pred svetim domom tvojim, Jahve prepun poštovanja. U svojoj me pravdi vodi poradi mojih dušmana, svoj put mi poravnaj pred očima. Nek se raduju svi što se utječu tebi, neka kliču sve dovijeka. Štiti ih i neka se vesele u tebi, koji ljube ime tvoje, jer pravednika Jahve ti blagosiljaš, dobrotom ga svojom ko štitom zaklanjaš. Uničit ću dom tvoj, pašću ničice pred svetim domom tvojim. Iako nismo u hramu, iako nismo u starozavjetnom načinu štovanja, i dalje možemo doći pred Boga, ne pasti u hramu, ali u svojem duhu se pokloniti našemu gospodinu Isusu Kristu. I zato vas pozivam u ovih sljedećih 5 minuta prije službe da ne budemo glasi, nego da sve radimo na jedan tihi način i da posvetimo svoja srca gospodinu, da možemo čuti od njega, da nam njegov glas može govoriti kroz propoved, kroz molitvu i na bilo koji drugi način na koji on to odabere. Dragi Bože naš, prepun si poštovanja i prepun si slavljenja. Nek je blagoslovljeno tvoje sveto ime. Mi nismo dostojni tebe, ali znamo da si nas odabrao za ovu svrhu, za ovu nedjelju, za ovo bogoštovlje, da tebi damo slavu i čast. Mi to sami ne možemo ako ti duha svoga ne pokreneš u nama. I zato te molimo, očisti naša srca, da te čisti možemo slaviti. Daj nam oči da te možemo vidjeti. Daj nam uši da možemo slušati. Da bi tvoje sveto ime bilo proslavljeno u nama i kroz nas. Tebi sve na slavu. To te molim, Oče. Amen.
Boži blagoslov svima. Evo, mene zapala dužnost da podijelim uvod, jel da, s vama. Kako naš pastor običava reći, dobrodošli dragi braća i sestre, dragi gosti i prijatelji u Dom Boži. Jeste radosni što ste ovdje ili vam je to samo onako? Došli ste da odradite još jednu nedjelju ili ste radosni što ste ovdje? Da li želite da vas Bog danas susretne, da njegov duh prebiva nad vama ili ono, došli smo odraditi još jednu nedjelju, idemo kući jesti i dobro. Ja vjerujem da bi nam svima trebao biti motiv i cilj da smo došli da se susretnemo sa živim Bogom, Bogom koji je stvaran i Bog koji vidi svačiji život i zna što je u njemu, jel da? Neke informacije ćemo dati poslije, a evo za početak se možemo fokusirati na nešto iz riječi Božije. Eto, dobio sam, neću ništa progovoriti, jedan upit da li bi ja mogao nešto podijeliti, pa eto, nisam imao puno vremena za razmišljanje i prvi put mi je tak da nemojte zamjeriti, tak nešto ne bude valjalo. Ali nadam se će biti blagoslovljeno. Što bih volio podijeliti s vama iz riječi Božije u ovom uvodu je nešto o našim riječima, nešto o našem govoru. Znači, možemo otvoriti, eto, Mudre izreke 10.19, jedan stih koji kaže: u mnogom govorenju ne biva bez grijeha, a tko zauzdava jezik svoj radi razumno. A mislim da taj stih sam za sebe sve govori, ali ja bih volio malo početi o mom nekom iskustvu, jel da, koje sam proživio, doživio u svome životu, a to je da sam, jel da, prije obraćenja svoga imao jednu grupu ljudi koji su meni svjedočili i oni su bili nanovorođeni kršćani i ja sam od njih slušao te riječ Božju, jel da, i ta riječ koju su oni govorili imala je jednu određenu vrstu moći u mome životu, to jest činila je neku promjenu iznutra, ali što bih volio staviti fokus drugi je taj da kad bi ti ljudi razgovarali, a da ja nisam bio uključen u njihov razgovor, ja bi osluškivao kako ti ljudi govore. To jest, gledao bi, baš sam išao promatrati kad sam bio neobraćen, da li je njihov govor čist, da li je njihov govor ono neki crni govor ili je to ohrabrujuće i tako dalje. Ja bi sa strane osluškivao i gledao šta oni pričaju, to jest slušao šta oni pričaju i šta govore i pokušavajući tražiti jel da mane u njihovom nekom tom govoru kako bih sebe mogao potvrditi i reći: evo vidiš, vi meni ovako govorite, aj vi isto ipak radite tako. Ali eto, u tom tih par situacija u kojima sam bio nisam uspio naći ništa loše. I dan danas, ja znači kad se upoznajem sa ljudima, prvi puta kad ne poznajem osobu, ne znam ništa, ja osluškam kako ona govori, kako ona priča, kako razgovara. I ako uvidim, na primjer, u toj osobi, znači da njezin govor čist, da nije neki ono, kaj mi se reći, sarkastičan previše, da nema psovačine, da nema prljavih riječi i to, ja stvarno s takvom osobom onda započnem razgovor o Bogu i pitam da li ti možda vjeruješ u Boga i tako dalje. Znalo mi se desiti u par situacija da stvarno sam došao do lijepih razgovora s ljudima na temelju jelda govora. Na temelju govora kojeg smo imali u početku i kad sam uvidio da ta osoba možda je zainteresirana za Boga, mogao sam započeti taj razgovor. U biti šta želim s ovim reći, govor nas odaje kakvi mi doista jesmo. Ono što ti govoriš i što ti predstavljaš, to zapravo odaje tebe. Znači ono čega ti je srce puno, to ti usta jelda govore. I mislim da bi mi kao kršćani se trebali paziti šta govorimo, pogotovo u prisustvu neobraćenih ljudi, ljudi ovoga svijeta. Bio sam u par situacija s nekim braćama i sestrama, jel da, gdje smo bili u prisustvu neobraćenih ljudi i tu znači su braća i neki, jel da, krenila pljuvat po našoj crkvi. Ja sam uvatio za glavu, pa nemoj to raj čovječe, kako ćemo tom čovjeku svjedočiti i pozvat ga u naš dom, a ti pljuješ i govoriš to je ono što je negativno u našoj crkvi. Pa šuti, budi mudar. Znači, treba nekada i šutnjom, jel da, prešutiti neke stvari i biti mudar. Mogu i sebe odmah staviti u taj primjer. Bili smo na nekom kartanju, nebitno, i taj čovjek koji je tamo bio nije mogao ništa lijepo čuti od nas. Mislim, ono, u smislu nismo mi psovali i tako dalje, a bile su tu neke riječi, poruge i tako dalje i tako dalje. I što je mene onda šokiralo, kad je taj čovjek rekao: pa vi svijete u jednu kao crkvu, pa kako se vi to ponašate? Mislim, to nam stvarno treba biti opomena da znači prisustvu neobraćenih ljudi pazimo šta govorimo i kako se ponašamo.
Jer ako mi im nećemo dati nadu u Krista, onda ne znam tko će. Ako oni u nama vide ništa drugačije, a naš govor nas odaje, kaki zaista jesmo, onda možda ćemo u našem nekom kontekstu i promašiti, jel da, svrhu. I što bih isto volio reći za ljude, jer sam se takav i sam našao u situaciji, kad stalno govoriš loše o sebi, kad ti govoriš riječi ja sam bezvrijedan, ja ništa ne vrijedim, ja sam ovakav, ja sam onakav, ti na jedan način navlačiš na sebe jednu vrstu prokletstva. I meni se to znalo dešavati, ja sam sebe ubjeđivao da sam bezvrijedan, da sam ovakav, i te stvari koje sam govorio su mi se počele, jel da, obistinjivati u mome životu. U biti, otvorio sam se za Sotonu da me rešeta na tom području na kojem sam mu dozvolio, jer sam stalno sebe išao skutavati, moje samopouzdanje ubio. I to bih volio zapravo reći i vama, ako neko ima taj problem, da jednostavno se moli Bogu da mu otvori oči, da je ipak on vrijedna osoba u njegovim očima i da je svako, jel da, Božje stvorenje vrijedno i ljubljeno od strane Boga. I ako te niko možda drugi ni ne voli ili ne znam šta, znaj da te Bog voli. Idemo dalje. Evo ovdje mudrim izrekama 12.18 kaže: govor nekoga probada kao ubodi mača, a jezik mudrih donosi iscjeljenje. Što zapravo govori da naš jezik može nekoga toliko uvrijediti da ga to boli kao da ga je probao mač, a može u drugu ruku zapravo donijeti iscjeljenje. Ako ćemo s nekom osobom koja je u potrebi ga ići blagoslivljati, ići mu pomagati, moliti se za njega, to može jako puno značiti za njega. Naravno, tu slijede i naša djela, ali ako ćemo nekoga u startu odmah sputati, odrezati i reći ti si ovakav, ti si onakav, ti ne vrijediš ništa, onda šta, učinio si mu zapravo više štete. Pogotovo mi kršćani, jel da, bi trebali na taj način gledati. Kaže: smrt i život su u vlasti jezika, tko ga upotrijebi marljivo, uživat će plod njegov. Isto jedan zanimljiv stih. I ovaj iz mudrih izreka 21.23 kaže: tko čuva usta svoja i jezik svoj, čuva život svoj od nevolje. O, koliko sam puta ja svojim jezikom sebe doveo u nevolje. Ne znam da li ste i vi imali tako iskustvo. Koliko puta ti je jezik brži od pameti, pa kažeš ovo, ono, i onda te riječi koje si rekao više ne možeš povratiti nazad. Ta riječ je izrečena, ona stoji, utjecala je na tu osobu. I to što zapravo želim staviti naglasak je taj da naše izgovorene riječi imaju neku vrstu moći. Ne možda moći kao što je Bog imao da je riječima stvarao nebesa, nas, ljude i cijelu zemlju, ali ima jednu određenu vrstu moći da utječe na nečiji život. I ti ne znaš kad ti nekome nešto kažeš šta ta osoba pohrani u svoje srce i kakvu će to posljedicu imati dalje za njegov život. I zato kaže ovaj stih iz mudrih izreka da ko čuva jezik svoj, čuva život svoj od nevolje. Ja sam puno puta znao nekome nešto i obećat na brzinu i tako dalje, onda sam sebe ubaciš u nevolju, joj, pa to mi se baš i ne da, sad sam obećao pa moram to i to napraviti, onda u biti ne radiš ništa od srca ni iz ljubavi, nego eto čisto da odradiš, a sam si kriv kad si bio brzoplet, jel da? Tako da trebamo paziti šta govorimo. Kaže tamo u Jakovljevoj, ovo su zanimljivi isto stihovi, u Jakovljeva 1.26, ako li tko misli da je pobožan, a ne zauzdava jezika svojega, nego vara srce svoje, njegova je pobožnost isprazna. Znači, ako neko misli da je pobožan, znači mi se znamo busati u prsa i hvaliti i govoriti, pa mi smo pobožni ljudi, evo, mi čitamo Bibliju, mi radimo ovo, mi radimo ono, jel da? A onda u drugim situacijama pljujemo po ovome, pljujemo po onome, u biti ne zauzdavamo svoj jezik. Šta govori ovdje zapravo, jako kaže da je njegova pobožnost isprazna. Znači da bi naše riječi trebale pratiti ono što mi radimo i činimo. I onda imamo dalje one stihove zanimljive iz Jakovljeve, koji su svima poznati, u 3.5 kaže: a jezik tako male nud, a ipak čini silno s velikim stvarima. Gle mala vatra, a koku šumu zapali. Tako male nuda toliko štete može napraviti, jel da? I kaže dalje u 3.6 Jakovljevoj, ovo je mene na primjer dosta šokiralo, i kaže: jezik je vatra, on postaje cijeli opaki svijet među našim udovima, kalja svu našu osobu i zapaljen od pakla zapaljuje sav naš život. Zamislite, jezik zapaljen od pakla, da naš jezik može biti zapaljen samog našeg pakla, od samog pakla, i može zapaliti sav tvoj život, čovječe. Pa to je ono, trebamo se stvarno paziti da ne upadamo u takve situacije di će nas sam jezik, jel da, okaljati i učiniti takve gnjusobne stvari. I za kraj možemo pogledati u Propovjednik 5.6. Ne daj da te usta tvoja navode na grijeh
i ne govori pred poslanikom Božijim, bila je nepažnja. Sad zamislimo si situaciju, pričamo sve i svašta i dođe nam anđeo Božji i kaže, pa vidi to i to si činio, joj oprosti, bilo je u nepažnji, nisam baš to tako htio. Nećeš se baš tako lako moći izvući, jer jednostavno osuda stoji na tebi, jer si riječi koje si rekao, izgovorio, već počinjene i jednostavno ono, trebali bi više paziti na svoj govor i ono što radimo i činimo, jel da to nas i odaje. I volio bih sad zapravo da tim za slavljanje lagano izađe, a ja ću se zapravo sad pomoliti za ovu riječ, a poslije ću vas povesti još jednu drugu molitvu, pa eto možete pognuti svoje glave u molitvi. Hvala ti Gospode što si ti dobar Bog i što si ti Bog koji ljubi svoj narod. Molim te Bože da nam ti pomogneš, da naše riječi i naš govor Gospode mogu prezentirati tebe i da Gospode riječi koje govorimo budu na blagoslov Bože drugima. Ne na Gospode osudu i prokletstvo, već na Bože, na uzdizanje osoba i samih sebe, Gospodine. Pomozi nam da možemo ljubiti jedni druge i da ljubav, Gospode, kojom nas ti ljubiš, možemo i dijeliti ljudima koji tebe ne poznaju, Gospodine. Hvala ti što si ti dobar Bog, milostiv i što je, Gospode, sve pred tobom položeno, Gospodine, pa tako i naši životi. Ti ih upotrijebi, ti ih vodi, Bože, i neka bude slava tvome imenu. Amen. Imamo par informacija, sad znači u sljedeću subotu imamo jedno vjenčanje, jedan radostan događaj Daniela Domovića i Sare, evo tamo ih iza sjede, ako ih ne znate možete ih vidjeti, a mislim da ih svi znaju, jel da? Vjenčanje će biti u 18 sati tu u sinagogi. Također sljedeću nedjelju imamo prijenos, dolazi HRT ekipa, snimat će nas za 500 godina reformacije. I poslije toga, jel da, snimat će se sat vremena, će biti krštenje. Imamo jednog krštenika, Luka Domović, vamo. Pa, eto, ga ne znate, možete ga vidjeti, znamo da ga znate. Imamo 4 krštenika i eto, bit će radostan događaj sve u svemu. I sad bih vas još poveo za molitvu za izbore, pošto su danas izbori. Nećemo ulaziti u te neke političke odluke za kog trebate glasati, već da eto, ako Bog se može smilovati da nam pošalje neke pravedne vladare, bilo bi lijepo, ak ne niš drugo, samo podržavati, moliti jer nas na to uči riječ Božja. Pa eto, idemo se još zato pomoliti i onda može tim za slavljenje krenuti sa slavljenjem. Bože, mi te molimo da današnji dan jednostavno bude vođen rukom tvojom, Gospodine. I ti vidiš koliko je i nepravde Bože i nezaposlenosti u ovoj našoj zemlji. I mi to sve vidimo i znamo, Gospodine, i našim crnim govorom nećemo ništa promijeniti, Bože. Mi te molimo, Gospodine, da ljudi koji budu izabrani za vlast, ako je moguće, Gospode, služe tebi, ako je moguće, Gospode, donesu neke promjene u ovoj državi, mi bi ti stvarno bili zahvalni, Isuse. Mi te molimo i tražimo, Bože, tvoje vodstvo i da jednostavno ti pošalješ ljude koji će uvesti ovu zemlju, Gospode, u jedno osvježenje i da, Gospode, mnogi mladi ne moraju odlaziti van zemlje, tražiti sreću i utjehu Božju u nekim drugim zemljama i domovima, već da se mogu, Gospode, ovdje nastaniti i imati svoje obitelji, Bože. Mi te molimo za to i za sve, Bože, nezaposlene ljude da dobiju posao, Gospodine, da mogu se prehraniti, Bože, i da mogu svoje obitelji pružiti, Bože, i krov nad glavom i jednostavno, Gospodine, te molimo za tvoje vodstvo i tvoje blagoslov na time. Hvala ti, Bože, što ti čuješ naše molitve i što ti, Gospode, možeš učiniti više od onoga što mi tražimo. Neka je slava tebi, Isuse. Amen. I danas će nam, jel da, poruku donijeti iz Božje riječi naš brat Mate. Eto, budite blagoslovljeni. Ako vam nije teško, možemo ustati. Bog prebiva u slavljenju svog naroda. Ova prva pjesma kaže da mi, kad proslavljamo Boga, gradimo tron njegov. Pa idemo to zajedno učiniti. Kriste, mi na prijestolje tebe uzdižemo. Među nama sad
dižemo te na tvoj tron. Kriste, mi na prijestolje tebe uzdižemo. Ti si tu među nama sad. Uzdižemo svoj i nitko na zemlji
dostojan, da to je Bog koga ljubimo mi. To je Bog kome služimo mi. Svim što je
vlast je u Kristovoj ruci. Svemir sluša njegov glas. Onak smrti slomi, prijestolje zla struši. Pobjednik je on, ima vlast. Vlast je. Yeah.
ja sam te otkupio, otkupio sam te imenom, sam te zazvao, ti si moj. Jer drago cijen si u mojim moćima, vrijedan si i ljubim te ja. Ne boj se, jer ja sam te zadnja pjesma i uz nju ćemo prikupiti dobrovoljni prilog.
Draga crkva, možete sjesti. Danas ću govoriti iz Starog Zavjeta, govorit ću iz proroka Ezekijela. Tako da svi koji imate sa sobom svoje Biblije, bile one na tabletima ili na mobilnim telefonima, ili ovdje gore, ili u svojoj ruci, kako god, možete otvoriti poglavlje 37. Da, kao što je Matej rekao, naše riječi u našem životu, naš govor, naše srce u stvari, kada izlazi van na površinu, može imati svakakav utjecaj, može nekoga izgraditi, može nekoga spustiti. No što kada Bog svojim glasom i svojom moći radi nešto? Što kada Bog mijenja srca ljudi? Što kada Bog kroz svoju riječ daje osudu? Što kada Bog kroz svoju riječ izgrađuje? A što Bog radi kada On kroz svoju riječ čovjeka podiže? Božja riječ je moćna, ona je bila od početka, ona je od uvijek. On je vječan Bog, On je iz vječnosti stvorio sve. Iz vječnosti je stvorio ovaj trenutak, stvorio je tebe i mene iz praha zemaljskog. Ti i ja smo mu bili u planu od vječnosti. Prije nego što te majka začela, On te je poznavao. On je znao tvoj početak i tvoj kraj. Jer je On moćan Bog, jer je On sve vidljiv Bog. On sve vidi, On sve zna, nikomu ništa ne mora reći.
No danas ću govoriti o tome kako je taj vječan Bog izabrao sebi narod jedan da bi proslavio svoje sveto ime na ovoj zemlji. Vidite, govorit ću o duhu života, o duhu svetome, o ulozi Božjoj u Izraelu i kako se to primjenjuje na nas danas. Izrael, narod izabran, otkad je Abrahama, Izaka, Jakova, narod za koji je Bog rekao da će biti ih više nego pjeska, više nego zvijezda nebeskih, da će biti mnogobrojan narod, Bog je odlučio kroz taj narod blagosloviti ovu zemlju. Zašto to govorim? Zato što govorim o ovome da je Bog stvorio naciju Izrael. Nakon svih putovanja kroz pustinju i 40 godina, Bog ih je doveo u obećanu zemlju, kada je prošla jedna cijela ona generacija koja se bunila. Bog ih je doveo tamo, Bog je osnovao cijelu zemlju. Izrael i Judeja su cvali u tome da su štovali ime Božje. Jeruzalem je bio centar svega, u Jeruzalemu je bio hram. Salomon je podigao hram našemu gospodinu. I slava Božja se spustila u taj hram. I svećenik je ulazio jednom godišnje u svetinju nad svetinjama i bio je sa gospodinom našim svetim. No vidite, Izrael je bio okružen mnogim poganskim narodima. I Izrael, ono što je radio, je da je uz Jahvu, Boga pravoga, štovao mnoge druge bogove koji su dolazili iz mnogih naroda oko njih. Čak bi dovodili kipove drugih bogova, žene bi štovale jednoga boga, a muškarci bi štovali drugog boga unutar hrama. Slika koju imamo u Ezekijelu možete čitati u poglavljima prije od 10. do 11. stiha. Bog govori Ezekijelu o grijesima. U stvari do 33. stiha, do 33. poglavlja. Bog govori Ezekijelu grijehe ovoga naroda. Što je ovaj narod napravio krivo? I zašto ga Bog kažnjava? Na koji način ga kažnjava? Znači, štovali su druge bogove. Odvratili su svoje srce od Boga. Nisu ga htjeli štovati na ispravan način. Jahve je bio jedan od njihovih bogova. Znate kako je Šaul rekao Samuelu kada mu je došao? Hajdemo štovati tvoga Boga. Jednog od bogova. I vidite, Izraelci, iako su imali Toru, iako su imali Petoknjižje, iako su imali proroke koji su ih non stop upozoravali, nemojte činiti to. Ilija, sjetite se Ilije, sjetite se Elizeja, sjetite se bilo kojeg proroka koji je opominjao svoj narod. Mnogi od njih bi završili ili tragičnom smrti ili ih narod ne bi slušao uopće. Vidite, sad imate situaciju što se je dogodilo da su Babilonci napali narod izraelski. I odveli su jedan dio naroda gdje? U Babilon. U zatočeništvo. Zbog čega? Zbog onoga što su Izraelci radili. To je povijesni kontekst cijelog ovog događaja. I namjerno ga govorim zbog uvoda u ovaj tekst. Druga stvar koja je bila, jest bila ova. Da je Ezekijel bio s tim narodom. Ezekijel je bio među njima. Ako čitate Ezekijela od 1. do 11. poglavlja i možete vidjeti da je Ezekijel na mnoge proročke načine se suosjećao svojim narodom. Bog mu je davo takve stvari, je morao raditi samo kako bi ukazao Izraelcima na grijeh koji su radili. Pa tako je 190 dana ležao na lijevoj strani za grijehe Jude i ostalih nekoliko dana, u stvari 190 dana za grijehe Izraela, a ostale za grijehe Jude. Samo kako bi mu kazao koliko je njihov grijeh velik. Svaki dan za jednu godinu. I vidite, Bog usred svega toga šalje svojeg proroka, Ezekijela, među narod da govori Božju riječ i da ih opominje i da ih vrati nazad k sebi. Ezekijel u prvome poglavlju možemo vidjeti da mu je bilo 30 godina. Na njegov rođendan, na dan kada je trebao biti uveden u Jeruzalemu, u svećeničku službu, Bog ga posjećuje. I vi možete vidjeti, znate onaj cijeli opis o Bogu, o kotačima,
običima koji nose svod nebeski, a na tronu je netko nalik čovjeku. Ezekiel je imao sliku trona, sličnu sliku kakvu je imao Izaija. Ezekiel je imao potrebu vidjeti tron. Imao je potrebu vidjeti tron jer je narod bio rasut posuda. A pogotovo to što su bili u zatočeništu u Babilonu. I vidite, i on sad ne vidi Božju prisutnost i Božju slavu u Jeruzalemu, nego je on vidi na rijeci u Babilonu. Ne u hramu, nego u Babilonu. I šta Bog u stvari radi? Ne da ga posvećuje za svećenika, nego ga stavlja u proročku službu. Da govori ovome narodu. Da pripremi ovaj narod na ono što ima doći. I dok je Ezekiel bio ondje, u zatočeništvu, došao mu je jedan čovjek. To svi možete čitati u knjizi Ezekijela. Dolazi mu čovjek i kaže mu, hram je razrušen. Hram je spaljen. Božja obećanja, pod navodnicima, su propala. Nema mjesta gdje više narod izraelski može dati svoju žrtvu. Propali su. U zatočeništvu su. Babilonci su uništili skoro sve. I sada dolazi Ezekiel i Bog mu daje poruku ovome narodu i govori im o njihovom duhovnom stanju. I sada ćemo pročitati od 1. do 14. stiha što im Bog govori. Ispusti se name ruka Jahvina. I Jahve me u svojem duhu izvede i postavi u sredoline pune kostiju. Provede me kroz njih, svuda oko njih i gle, bijaši ih u dolini veoma mnogo i bijahu sasvim suhe. Reče mi, sine čovječi, mogu li ove kosti oživjeti? A ja odgovorih, Jahve, Gospode, to samo ti znaš. Tad mi reče, prorokuj ovim kostima i reci im, o suhe kosti, čujte riječ Jahvinu, ovako govori Jahve, Gospod, ovim kostima. Evo duh ću svoju dahnut u vas i oživjet ćete. I žilama ću vas ispreplesti, mesom obložiti, kožom vas obaviti i duh svoju dahnuti u vas. I oživjet ćete i znaćete da sam ja Jahve. I ja stadoh prorokovati. Kao što mi bješe zapovjeđeno. I dok sam prorokovao, nastade šuškanje i pomicanje i kosti se staduše pribirati. Pogledah i gle, po njima narasle žile i meso. Kožom se presvukoše, ali duha još ne bijaše u njima. I reče mi, prorokuj sine čovječi. Prorokuj i reci, ovako govori Jahve, Gospod, od sva četiri vjetra dođi duše i dahni u ova trupla da ožive. I stadoh prorokovati kao što mi zapovjedi. I duh uđe u njih i oživješe i stadoše na noge vojska vrlo, vrlo velika. Reče mi, sine čovječi, te kosti, to je sav dom Izraelov. Evo oni vele, usahnuše nam kosti i propade nam nada, pogibo smo. Zato proroku i reci im, ovako govori Jahve, Gospod, ja ću otvoriti vaše grobove, izvesti vas iz vaših grobova, narode moji, i odvesti vas u zemlju Izraelovu. I znaćete da sam ja Jahve, kad otvorim grobove vaše i kad vas izvedem iz vaših grobova, moj narode. I duh svoju dahnuću u vas, da oživite i dovešću vas u zemlju vašu. I znaćete da ja Jahve, govorim i činim, riječ je Jahve, Gospoda. Amen. Gospodine, mi te molimo da tvoja riječ dođe naprijed. Snaga duha tvojega svetoga da bude s nama. Pomozi nama da možemo ovo usaditi u svoj život. Pomozi nama da možemo živjeti na onaj način na koji tvoj narod izraelski u povijesti nije mogao živjeti. Da živimo po duhu tvojemu svetome. Da te štujemo na ispravan način. Mi te molimo da u crkvu pohodiš ovog jutra i da nam dadeš da možemo vidjeti i spoznati da ti jesi Jahve, da ti jesi onaj koji jesi, da ti jesi Bog Izraelov, da ti jesi Bog crkve svoje, da si ti Isus Krist, naš Mesija i naš Gospodin. To te molimo. Amen. Ispusti se name ruka Jahvina. Prvi stih. Što nam to govori o proroku Ezekijelu? Govori jednu stvar, da on nije pričao sam od sebe, nego da je Bog govorio kroz njega.
Znate, to je česta pojava bila kod proroka da bi rekli ispusti se nama ruka Jahvina. Riječ je Jahvina, ovo ili ono. Vidite, Ezekijel je morao biti posvećen od gospodina, morao je biti odvojen od gospodina i gospodin ga je morao posvetiti. Ruka Božja je bila nad njime. On je bio onaj koji je mogao, kroz kojega je Bog mogao donijeti poruku nade u Izraelce i u Judejce. Ruka teška Jahvina. Šta nam to govori? Govori nam o Božjoj prisutnosti koja je bila nad Ezekijelom. I kaže, Jahve me u svojem duhu izvede i postavi me usred doline pune kostiju. Mi imamo ovdje slučaj da je Bog u svojoj nadnaravnoj sili, u svojoj nadnaravnoj moći, koju ne daje samo ovako da bi čovjek imao viziju, nego uvijek sa svrhom, vodi odjedanput Ezekijela u jednu viziju i daje mu viziju u kojoj se Ezekijel nalazi sam u jednoj dolini koja je puna kostiju. I kaže, provede me kroz njih, svuda oko njih i gle, bijaši ih u dolini veoma mnogo i bijahu sasvim suhe. Sad ajmo promotriti ovaj stih. Šta nam ovaj stih govori? Ovaj stih nam govori ovo. Da je Ezekijel bio u dolini, da nije tamo samo stajao i gledao, nego ga je maltene Bog uzeo za sebe i rekao, pogledaj ih. Pogledaj dobro, svaku kost. Pogledaj dobro cijelu situaciju. Pogledaj ovu dolinu. To nije bila jedna prostorija. To je bila dolina. I kroz dolinu morate proći. Dolinu morate vidjeti. I zaključak koji Ezekijel radi jest ovaj. I bijaše ih veoma mnogo i bijahu sasvim suhe. Ono što je Ezekijel gledao u tom trenutku jest ovo. Gledao je vojsku koja je jednom bila živa. Gledao je naciju koja je jedanput gorjela i živjela za gospodina, a sada je mrtva. I ne to da je mrtva kratak vremenski period, nego već dugo, dugo mrtva. Zašto? Zato što su kosti sasvim, sasvim suhe. I veoma, veoma ih je mnogo. Šta je ondje mirišalo? Ništa osim samo jedne stvari. Smrti. Nije bilo nade, nije bilo tračka cvijeća, nije bilo života. To je bila pustinja, to je bila dolina u kojoj su se nalazile kosti. Ono što Bog pokazuje Ezekijelu je duhovno stanje Izraelaca. Oni su mrtvi. Oni su bez nade. Oni kažu, jao, mi pogibo smo. Što će se dogoditi sa nama? Hrama više nema. Ono što im je Ezekijel non-stop govorio, zašto ste takvi? Je zbog vaših grijeha. Odbacili ste Boga Izraelovog. Onaj koji vam se smilovao, koji vas je našao u kaljuži krvi u kojoj ste se koprcali, vi ste ga odbacili i vi ste ga maknuli. Vidite, Ezekijel je isto tako imao prije toga viziju kako slava Božja odlazi iz hrama i odlazi u Babilon. Vidite, Bog maltene kao da ih je napustio, ali nije. Bog i dalje sa svojim narodom. I zašto ova poruka? Zato što ih Bog ljubi, zato što ih Bog voli, zato što će im Bog pokazati koliko mu je i dalje stalo do njih. Vidite, zašto su u našim životima događa područje mizerije, ponekad područje patnje, ne nužno, ali često zbog grijeha u kojem se nalazimo. Smrt je završetak grijeha koji je često začet u našim životima. Smrt je bila krajnji rezultat grijeha Izraelovog. Zato što nisu htjeli štovati pravoga Boga. I samo zato što su pojedinci bili ti koji su uzvisivali ime Božje. Crkvo Božje, ovo je poruka nama. Da naučimo iz primjera onoga što nam daje riječ Božja iz Staroga Zavjeta. Izrael, Judeja, mnogi narodi. Kraj njihovog života je bila samo smrt, jer su živjeli u grijehu. Smrt, stanje Izraela. I kaže, reče mi, Bog reče Ezekijelu, sine čovječi, mogu li ove kosti oživjeti?
A ja odgovorih, Jahve Gospode, to samo ti znaš. Vidite, ono što Bog pita proroka je ova stvar. Nalaziš se u dolini kostiju, ima ih jako puno. Reci mi, može li od ovoga nastati život? Šta bi racionalan čovjek rekao? Ne, ne može. Ne može nastati život. Ali Bog, koji inspirira proroka svojega u toj suhoj dolini, kaže ovu stvar. Mogu li ove kosti živjeti? I maltene kao da mu Ezekiel, sad ću to reći na jedan način, vraća mu loptu nazad i kaže, to samo ti znaš, Gospode. To samo ti znaš. Ono što pita Bog njega jest ova stvar. Sine čovječi, znate li što to znači? Ti koji si smrtan, ti koji nemaš u sebi vječni život, reci mi, mogu li ove suhe kosti živjeti? To samo ti znaš, Gospodine. I šta se događa? Događa se ova stvar. Tad im reče, prorokuj ovim kostima i reci mi, o suhe kosti, čujte riječ Jahvinu, ovako govori Jahve, evo duh ću svoju dahnuti u vas i oživjet ćete. Žilama ću vas ispreplesti, mesom obložiti, kožom vas obaviti i duh svoj udahnuti u vas i oživjet ćete. I šta? I značite da sam ja Jahve. Odjedan put Bog govori svojemu proroku, prorokuj im ovu stvar. Vidite, Bog radi često stvari preko svojih posrednika. Bog često radi stvari preko ljudi. I ovdje imamo viziju Ezekijela koji je u službi posrednika i kojemu Bog govori, proklamiraj, propovjedaj. Propovjedanje je najuzvišenija služba koju Bog, u stvari najuzvišeniji poziv na koji te Bog može pozvati. Zašto? Jer govoriš njegovu riječ, iz njegovih usta govoriš narodu. I ovdje imamo Ezekijela koji propovjeda, on prorokuje, on proklamira Božju istinu. I nama treba Božja istina prorokovana, govorena, propovjedana, da bi suhe kosti oživjele, da bi crkva mogla oživjeti. I kaže ovako, i ja stadoh prorokovati, kao što mi bješe zapovjeđeno. I dok sam prorokovao, nastade šuškanje i pomicanje, i kosti se stadoše pribirati. Vidite, kada govorimo o riječi Božjoj, kada Bog počne neke stvari raditi, on često prvo započinje tako da stvari dovodi u red. On stvari dovodi u red i kaže da kad je on stao prorokovati, kaže da je nastalo šuškanje, pomicanje i kosti se stadoše pribirati, jedna uz drugu. Vidite, kad Božja riječ počne teći iz izvora iz kojeg teče, Bog počinje raditi nove stvari. Bog počinje oživljavati čovjeka. Bog počinje probuđenje. Ali ono nastaje tako da počinje kroz ovu sliku. Nastaje šuškanje. Nastaje pomicanje. Nešto se giba. Nešto se počinje događati. I ono što Ezekiel vidi je ovo. Kosti su se počele pribirati. Nešto se dogodilo. Kada Bog govori ovdje Ezekijelu, proroku i duhu, ili kaže, evo duh će moj udahnuti u vas. O čemu on ovdje govori? Vidite, ovdje imamo riječ za duh u hebrejskom koja se zove ruah. Ruah, riječ se spominje u postanku, kada Bog kruži oko zemlje svojim duhom i stvara cijeli novi život. Jel vidite tu sliku? Ruah. Ruah isto tako znači vjetar. Ono što sam spominjao još u srijedu. Vidite, Bog kroz svojeg duha počinje raditi šuškanje među nama. I ne samo to, nego kaže ovako, ja pogledah i gle, po njima narasle žile i meso, kožom se presvukoše, ali duha još ne bijaše u njima. Ovako, Bog donosi nadu onome koji je mrtav. Bog se smiluje i kaže, donosim ti nadu da... Ja ti donosim svojega duha, donosim ti život, donosim ti dio sebe. I kaže ovako, duha svog ću staviti u vas i oživjet ćete. No što ovdje Ezekiel vidi? On prvo vidi ovdje žile, vidi meso i vidi kožu. Zašto?
da ću vam mišiće za snage, da ću kožu da ih štiti i krv će ponovno teći u vašim venama, da ću vam oblik života koji vi znate. Ali hej, moramo stati ovdje. Ono što Ezekiel vidi, vidi da te kosti, da ta tijela još nemaju duha i maltene kao da uopće nisu žive. Znate, možemo imati velik broj ljudi u našim zajednicama. Možemo imati uistinu, možemo biti većina. Ali ako duha nema u nama, kao prorok, nema duha u njima, nema života u njima. Oni nemaju svoju svrhu. Mi postajemo živi tek onda kada Bog stavlja svojega duha u nama. I ono što Bog govori Izraelu jest ovo, da ću vam nešto sasvim novo. Vi ste bili tjelesa, ali ja ću u vas staviti i duha svojega svetoga. I što se počinje događati? I kaže, prorokuj duhu, sine čovječi, prorokuj i reci, ovako govori Jahve Gospod, od sva četiri vjetra dođi duše i dahni u ova trupla da ožive. Ponovno, Ezekijele, prorokuj, proklamiraj, govori i propovedaj ovim suhim kostima. Zamislite, mislim, zamislite ovu scenu. Čovjek propovjeda mrtvim ljudima. Čovjek propovjeda mrtvim kostima. To je nemoguć zadatak propovjednika. Znate što propovjednici rade? Propovjednici rade ovo. Kada govore nekom evanđelju, oni govore suhim kostima da ožive. Da ožive. Da mrtav čovjek oživi. Oni to ne mogu napraviti sami. Samo im Duh Sveti može pomoći da te suhe kosti ožive i da one stanu i da budu vojska vrlo, vrlo velika. Do čega ćemo doći kasnije. Ali vidite ovo, kaže, od sva četiri vjetra dođi duše i dahni u ova trupla da ožive. Što nam govori ovo? Od sva četiri vjetra, od sve četiri strane svijeta. Govori nam o sve prisutnosti Duha Svetoga, koji je sve prisutan svugdje, oko nas, ispod nas, iznad nas. Bog je gospodar ovoga svijeta i njegov duh je sve prisutan u stvorenju, na zemlji. On nije negdje daleko kao što ljudi misle. Je, da. Oko prijestolja Božjega. Ali on je duha svojega stavio ovdje na zemlju. Nastanio ga je, izlio ga je na ovu zemlju. Kako bi svaki koji vjeruje primio dar života, primio dar Duha Svetoga. Tek nakon što te oživim, nakon što te cijelog obnovim, tek tada mogu svoga duha izliti na tebe. I tek tada ćeš znati što? Da sam ja Bog. Mi kršćani ne možemo znati Boga ako nije bilo djelovanja Duha Svetoga. I čemu ovo buđenje? Čemu ovo prorokovanje? Da bi me znali, kaže Bog, da bi spoznali tko sam ja. Pogledajte, kada Bog kaže, on kaže ovo, značite da sam ja Jahve. Cijela svrha toga cijeloga buđenja je ova, da bi se znali tko sam ja, da sam ja Bog Izraelov. I koja je svrha kršćanskog života? Je li je svrha kršćanskog života živjeti moralan život? Samo moralan život. Nije. Svrha kršćanskog života je ova, spoznati tebe, Oče, i onoga kojega si poslao, Sina Isusa Krista, u tome je vječni život. Spoznati Boga, upoznati Boga, upoznati onoga tko On jest. To je svrha našega života. Zašto nas je oživio? Zašto je stavio svojega Duha Svetoga u nas? Zato što je htio da ga upoznamo. Od postanka. Kada je Adam u popodnevnom povjetarcu šetao i bio s gospodinom i imao zajedništvo. To je bila svrha od vječnosti. Da imamo ponovno zajedništvo koje je Adam izgubio da bi svojeg Duha Svetoga nastanio u nas. I stadoh prorokovati kao što mi zapovjedi i duh uđe u njih i oživješe i stadoše na noge vojska vrlo, vrlo velika. Pogledajte kako se cijela slika promijenila.
Vojska vrla, vrlo velika, ne ispunjena ovim tijelom samo, nego ispunjena životom koji dolazi od ozgo. Bog koji daje život. Bog koji daje svrhu života. Vidite, oni su bili mrtvi. Bog kaže Izraelu, ja ću vas oživjeti. Ja ću vam dati život. Nećete propasti, jer ja sam Bog koji govorim i koji činim stvari. I draga crkvo Božja, mi imamo Boga koji govori i čini. On ne govori i ode sve i ostane prazno. On govori i on čini. On obećaje i on napravi. Obećao je i dao je sina svojega za nas. Sin je uskrsnuo, uzišao na nebo. Šta je obećao? Kako je obećanje dao svojim učenicima? Poslaću duha svog na vas. Draga crkvo Božja, u vama koji ste povjerovali, nalazi se sjeme života vječnoga. Nalazi se Bog sam se nastanio među vama, oko vas, u nama, svuda oko nas, Boži život, vječni život. I nemojte misliti da ste mizerni i nemojte misliti da ste jadni. Bog vas je oživio da biste znali njegovo sveto ime, da biste prorokovali drugim suhim kostima. On vas je oživio na način da biste bila vojska vrlo, vrlo velika. Vojska vrlo, vrlo snažna. Ne snažna svojom mišicom, nego snažna duhom koji se nastanio u vas. No hajmo dalje vidjeti što Bog govori Izraelu. Vidite, jer non stop radim paralelu. Jer Bog jednako kao što govori Izraelu, na tom primjeru učimo šta govori crkvi danas. I kaže ovako, reče mi sine čovječi, te kosti, to je sav dom Izraelov. Oni vele, usaknuše nam kosti i propade nam nada, pogibo smo. Zato proroku i reci im, ovako govori Jahve Gospod, ja ću otvoriti vaše grobove, izvesti vas iz vaših grobova, narode moji, i odvesti vas u zemlju Izraelovu. Sad ćemo stati ovdje. Vidite, Bog daje objašnjenje, iako smo ga već zaključili na početku, koje je objašnjenje toga da su suhe kosti žive i šta su te suhe kosti? Te suhe kosti jesu dom Izraelov. I ono što su one govorile na početku, što je narod izraelski govorio, hram propade, hrama više nema, Božja prisutnost je napustila hram. To je Bog isto tako objavio Ezekijelu. Božja prisutnost je otišla iz hrama, ali gledajte što je Bog napravio. Bog je morao otići iz hrama, zašto? Da bi susreo svoj narod u Babilonu u zatočeništvu. I Bog ide iz mjesta gdje je nekad stanovao na mjesto gdje njegov narod propada. I na mjesto gdje njegov narod propada, on donosi život. Zar ne vidite Boga koji daje nadu ponovno? Zar ne vidite Boga koji je toliko vjeran i koji je pun ljubavi? Neka ljudi kažu, starozavjetni Bog je totalno drukčiji od novozavjetnog Boga. Kakva li laž? Bog nije dualističan, nemojmo to nikada raditi. Vidite da je Bog i dalje u starom zavjetu pun ljubavi prema svojemu narodu. I kao što je bio pun ljubavi prema svojemu narodu Izraelu, tako i danas vjeran nama. Vjeran je nama, crkvo Božja. On je nas oživio, on je nas stavio da budemo njegovi svjedoci i da budemo njegovo svjetlo. Govorili su, kaže, usaknuše nam kosti, nada pogibala, ali ne, s tim nije gotovo. Kaže, narode moj, pazite kako ih zove, narode moj, moja svojino, vas koje sam izabrao, ja ću vas oživjeti. Te kaže ovako, ja ću otvoriti vaše grobove i izvesti vas iz vaših grobova, narode moj, i odvesti vas u zemlju Izraelovu, vratit ću vas nazad. Vi ste bili grobovi, bili ste zakopani duboko. Ja ću sve maknuti. Ja ću vas izvesti iz grobova. Ja ću vas oživjeti. Kakve li slike? Kakve li slike? I kaže, vratit ću vas u dom Izraelov ponovno. Vratit ću vas u vašu zemlju. Vidite što nam to govori. Koju nam to perspektivu vječnosti daje? Govori nam ovu. Bili ste mrtvi u grijesima. Ja sam vas oživio, kaže naš Gospodin. I šta ću napraviti? Dovest ću vas k sebi.
To je ta slika. Dovešću vas nazad u Izrael, dovešću vas k sebi ponovno, gdje ja stanujem. Vidite, govorimo o nebu, ali govorimo o tome da ćemo jednoga dana biti s Gospodinom i to je naša potpuna svrha našega kršćanskog života. Oživio nas je da bismo bili s njim. Da bismo bili s njim, da bismo upoznali njega. I kaže, Duh svoj ću udahniti u vas da oživite i dovešću vas u vašu zemlju. Ponovno kaže, i značite da ja Jahve govorim i činim. Riječ je Jahve Gospoda. Zašto cijela ova stvar? Samo da bi upoznao moje sveto ime. Da bi upoznao moju slavu. U tome je cijela svrha života. Draga crkvo, ono na što nas ja zovem danas, na temelju ovoga što nam Bog govori u knjizi Ezekijela, zovem nas i zovem sve one koji preispituju svoj život i koji ne vjeruju da ih Bog može izvući iz bilo kakve situacije, koji govore, propali smo, nema više života u nama. Ja želim reći samo ovu stvar. Bog te nije ostavio. Ovo nije poruka osude, ovo je poruka nade. Ja ne znam u kojim se situacijama danas Crkva Božja nalazi, ali ono što vidim je da na puno mjesta vidim depresiju i da vidim mizeriju, da vidim ljude koji žive u grijehu, da vidim ljude koji ne žele slušati glasa Božjega i opiru im se. Govorimo o Bogu koji vas može izbaviti iz svega toga. Ja ne znam u kojoj se situaciji nalazite, ali Bog svemoćan i sve živ, Bog sve prisutan, vas može izvući iz bilo kakve situacije. Iz bilo kakve situacije. Vidite, On dolazi na područje gdje vlada smrt i On oživljuje sve što je tamo. Ako ćete ići malo dalje kasnije u Ezekijela, moći ćete vidjeti da Ezekijel ima viđenje novoga hrama. Jako zanimljiva stvar. I kroz jedna vrata teče voda, polagano. I kako Ezekijel prati vodu, vidi da ona sve više i više raste, te bujna rijeka. I sve što dotakne, oživljava. Govorimo o Duhu Svetom, koji teče s prijestolja Božeg na ovu zemlju i koji je svemoćan da nas spasi i da nas obnovi. To je poruka nade. I ako se ova crkva ili bilo koja druga crkva ili vaš život nalazi u smislu da ste suhi kao ove suhe kosti ili mislite da nema nade za vas, pa Bog ti govori suprotno. U potpunosti suprotno. I kaže, ne, ima nade za tebe. Zato što sam ja Bog koji je obećao se smilovati. Zato što sam ja Bog koji donosi život. Zato što sam ja samog sebe providio za vas. I ja sam sam umro na križu za vas. Vidite, taj isti duh koji je uskrsnuo Krista Isusa iz mrtvih može se i nastanio se u tebe i u mene. U ovo naše tijelo koje je sjeme za novo tijelo, za nebesko tijelo. Kada će Bog ponovno jednom doći i obnoviti zemlju i nebo. I bit će novo nebo i nova zemlja. Bog će nas jednom obnoviti. Ali do tada nam je dao duha svojega svetoga. Život nebeski u nas. Koje je li dragocjenosti crkvo Božja? Krist je platio skupu cijenu da bi dao tog duha svetoga u naš život. I zato nemojmo ovaj život provoditi na način da živimo u grijehu i u spoznaji da nas Gospodin je ostavio. Nego zapamtite ovo, da vas Bog može živjeti i da vam Bog može dati život. Vjerujte u Gospodina Isusa Krista. Vjerujte u njega. Vjerujte u njega i kad je teško. Vjerujte u njega kad je lagano. Vjerujte u njega u bilo kakvoj situaciji. On je tako divan. I on nas može susresti. I njegova prisutnost može doći na nas i u potpunosti nas promijeniti. Govorim vama i govorim onima koji
koji nisu povjerovali u gospodina Isusa Krista i koji i dalje u svojem srcu nose grijeh. Pokaj se i dopusti da ti gospodin te oživi. Draga crkvo, ako se mi nalazimo u situaciji da nam treba oživljenje, da nam treba ponovno jedno pohođenje Božje, duh Božji, ruah, vjetar Božjega probuđenja, hajmo se moliti za to i reći: Bože, pohodi nas, jer bez tebe ne možemo ništa. Kao ona tijela, bez duha ne možemo ništa. Bez duha ne možemo ništa. Ništa. A on je tu i on je prisutan da nas pohodi i da nas promijeni. Amen. Gospodine, molimo te za duha tvojeg svetog u našem životu. Da na ona mjesta u kojima su naša mrtva djela, da na ona mjesta gdje se grijeh nalazi, da u one ljude u kojima je samo grijeh na pomisli, siđe duh tvoj sveti i da nas oživi. Ja te molim, Bože, pohodi nas, jer ti nam daješ duha života. Isuse, ti si taj koji krsti duhom svetim i ognjem. Krsti nas duhom svojim svetim, ispuni nas duhom svojim svetim. Tvoja riječ kaže: ispunjavajte se duhom, a ne vinom. Gospode, molim te, ispuni nas duhom svetim, da ne odemo iz ove crkve i da govorimo kao svaki ološ ovoga svijeta, nego da živimo svet život, tvoje svjetlo da budemo, gospodine. Da budemo tvoja posvojina koju si ti odabrao sebi iz vječnosti. Duha svog udahni u nas, da ponovno živimo i da gledamo tvojim očima, da budemo nova bića. I Bože, ja te molim, oživi ovu zajednicu ponovno. Gospodine, daj nam duha probuđenja. Po tvojoj svetoj volji te to molimo. Ti imaš planove iz vječnosti. Bože, ne molim te samo da napuniš ovu zajednicu ljudima, nego te molim da nas probudiš na posvećenje, na pokoru tebi. Bože, da umremo, kajemo se pred tobom, jer smo te puno puta odbacili, jer nismo htjeli slušati tvoga glasa. I često dolazimo ovdje samo nedjeljom, gospodine, iz puke religije. Oživi nas, Bože, svako srce oživi i donesi nadu. Započni u Osijeku, u ovoj zajednici, svoj pokret, svoje buđenje. Bože, neka suhe kosti ožive i obavi ih i žilama i mesom i kožom i duhom svojim ih napuni. I neka to bude vojska vrlo, vrlo velika. Molimo te to, gospodine, u sveto Isusovo ime. Tebi na slavu. Tebi na slavu, Bože naš. Molim te to. Amen. Nadam se da nam je ova riječ govorila. I dok je brat propovjedao, mi je pao ovaj jedan stih na pamet iz Joela. Jako dobar i poznan stih. Kaže u drugom i trećem poglavlju da Bog prebiva u svom narodu, da, jel da, i da nikad neće ostaviti svoj narod više. I kaže: poslije ću izliti svojega duha na svako tijelo, tada će vaši sinovi i kćeri proricati, vaši starci će imati snove i vaši će mladići gledati viđenja. I tamo dalje kaže: ali svaki koji zaziva ime gospodnje spasit će se. I to je amen. I hvala Bogu što, eto, njegova riječ je sveta riječ, i ko što je brat isto rekao, ona kada Bog izgovori svoju riječ, ona se ne vraća prazna, već se izvršava. I što bih htio još napomenuti u svezi Duhom Svetim, kaže: ako ste vi koji ste zli, znate davati dobre darove svoje djeci, pa kako onda neću ja, dobri otac, vama dati Duha Svetoga ako to tražite. I tako da vas Bog blagoslovi obilno u mjeri, neka izlije svoga duha na sve nas.
i pođite svojim domovima i uživajte ovu lijepu sunčanu nedjelju. Amen.